Šimunić-Modrić. Petrić. Šimunić. Otkucava posljednja, 45. minuta. Prošla je lopta do Rakitića. Rakitić se namješta na udarac. Rakitić dobro i Hrvatska vodi. Ivan Rakitić, 45. minuta, 1:0 za Hrvatsku. Odlična akcija Rakitića koji je dao loptu, osvojio najprije loptu, pa je dao na dupli pas s idejom da mu se vrati baš ovako kao što mu se vratila. Pogledajte to, odigrao je ovdje dupli pas i onda s puno osjećaja naciljao ovaj kut, vidjevši da je vratar Velsa istrčao. Sve čestitke ovdje i Jelaviću za ovaj dupli pas i evo u smiraju prvoga poluvremena Rakitić 1:0, 45. minuta. Evo nakon što je zatresao mrežu protivnika u srijedu za mladu reprezentaciju, učinio je isto to i za A vrstu ovdje u Osijeku. Još jednom iz ovog kuta bi se moglo stvarno lijepo vidjeti koliko je to bio točan, plasiran, odmjeren udarac s idejom da lopta baš krene ovako kako što je i krenula i završi tu gdje je odsjela. 1:0 za Hrvatsku. Trojica naših protiv 5 Velšana, to neće ići tako, mora se priključiti još netko, a taj još netko je Strinić plus Modrić koji je također došao naprijed. Rakitić za Modrića, Modrić i šteta, poskočio je Slaven Bilić jer ovo je bila odlična akcija, fino lopta ostavljena za Luku Modrića koji je došao iz drugoga plana i nažalost udarac nije bio pravi. Evo pogledajte kako je tu Mate Bilić s puno osjećaja i nogometnog, da tako kažem, smeka osjećaja poslužio Luku Modrića koji ipak nije uspio pogoditi. Svježine i adrenalina unio mu je pogodak, za sada jedini na utakmici. Mandžukić je ostavio loptu, dobar udarac je to bio Mate Bilića i evo intervencije Majhila. Egzekucija Gabrićeva, međutim ovo je bila prava akcija. Nema odmora za Luku Modrića i pokazuje to i zašto. Rekao je Goran Vlahović u onoj analizi u poluvremenu, svaka lopta kod Luke Modrića je nekako lopta u posebnom stanju i to je ova akcija pokazala. Čestitke u svakom slučaju i Dragi Gabriću koji je ovo hladnokrvno realizirao, ali i koji je krenuo na vrijeme, koji je vidio taj prostor, a Luka Modrić je onda ugurao loptu u tu pukotinu, u pravi trenutak izvisio je, ostao nasukan Luin Njatanga i 2:0 za Hrvatsku za mirniji završetak ove utakmice.